Udruga Fokusa Zagrebačkih Vrbana nastavlja s radionicama za majke. Uz praktični dio i druženje, polaznice radionica Mame za mame slušat će i mnoge zanimljive predavače. Uz brojne radionice namijenjene mladima, poduzetnicima i obiteljima članice udruge Fokus prije 4 godine odlučile su dio svoga vremena posvetiti mamama. U prostorima svoje udruge za njih organiziraju druženja, radionice i predavanja. Nekako smo htjeli osmisliti neko mjesto gdje mame mogu doći i gdje se mogu odmoriti, gdje mogu imati 2 sata vremena za sebe, čuti nešto korisno i ohrabrujuće. Svaka radionica je stvarno za sebe, svaka od voditeljica radionice donese nešto svoje. Imale smo čak i radionice gdje je umjesto jedne voditeljice tu bio panel mama različitih iskustava i dobnih skupina od kojih smo mogle primiti iz njihovih bogatih iskustava. Ali ono što je zajedničko svakoj radionici je jedno predivno vrijeme druženja. Radionice Mame za mame nastale su iz ljubavi prema majčinstvu i roditeljstvu. Uz nova znanja, svaka mama kroz njih dobiva podršku od onih koji se svakodnevno suočavaju sa sličnim izazovima. Za mene osobno ovakve radionice, kad ja imam priliku uzeti to vrijeme za sebe, uzeti vrijeme za provest sa drugim mamama, čut njihove živote, mi vjerujemo da taj život na život interakcija je gdje u biti mi najviše učimo i primamo sa te jedne iste razine. Povratna informacija koju nam naše mame kažu je da je to upravo ta 2 sata za njih. 2 sata za odmorit se, opustit se, 2 sata upoznat nekakve druge mame, čut nešto novo, kvalitetno, ohrabrit se i mislim ono što je najvažnije vidjeti da nismo sami u svim borbama za koje mi često mislimo da jesmo sami u njima kao majke. Stručnjaci s područja mentalnog zdravlja i medicine samo su neki od predavača. Imali smo profesoricu Tanju Sever, već 2 puta nam je bila gošća, pedagozi, ne znam, sportaši, fitness treneri, znači ljudi koji su vrlo kvalitetni i isto tako dođu ovdje odvojiti svoje vrijeme pro bono za mame. Zanimljive teme Mame za mame pripremaju i za jesen. Prva radionica koja nas čeka u 10. mjesecu pod nazivom Akti odnosi koju vodi autorica Nena Dautanac. Napisala je 2 knjige i vjerujemo da će biti korisno ne samo u odnosu sa djecom nego općenito. U 11. mjesecu izvrsna radionica mlade autorice knjige Fitness i Napolitanke Mateje Klemenčić koja će biti ciljana za majke i kćeri. A u 12. mjesecu će biti nekakva prigodna radionica za mame, te u 1. mjesecu radionica pod vodstvom divne poduzetnice Renate Vokal, autorice knjige Mogu, hoću, vjerujem i djelujem. Razmjena iskustva, teme vezane uz obitelj, majčinstvo, komunikaciju i osoban rast razlog su zbog kojeg mnoge polaznice odvajaju vrijeme za dolazak na radionice. Nekako kad svaka majka postane majka, njezini izazovi su potpuno drugačiji. Ponekad ne nalazi razumijevanje u okolini ili u knjigama ili u drugim stručnicima. A ovdje se obrađuju razne teme od nutricionizma, reproduktivnog zdravlja, mentalnog zdravlja, bilo je raznih tema. A ono što najviše pomaže su iskustva drugih mama. Bogata iskustva mnogih mama članice udruge Fokus sabrale su u knjizi Mame za mame. Riječ je o 21 priči koju su napisale 21 mama, tako da zapravo je zbirka koju je svaka mama je napisala jedno poglavlje koje je dosta specifično i rekla bismo da knjiga pokriva nekakav cijeli put od uopće počimanja, bivanja mamom do toga da ostaješ mama u svom gnjezdu i djeca odlaze od tebe. Tako da knjige su zamišljene kao pa možda i priručnik za nekakav grupni rad ili jednostavno kao dnevnik za nekakvo osobno promišljanje. Za sve mame radionice su besplatne. Prijaviti se možete preko društvenih mreža udruge Fokus.